Dragi poduzetnici, drage poduzetnice, dragi gosti, Ogi, puno hvala na pozivu. Kad mi je Ogi došao prije, koliko ima već sad, skoro 6 mjeseci, negdje nakon IVA i poduzetnika godine, kao ja bih htio raditi jednu konferenciju, trebamo nešto učiniti, čini mi se da ovo ima smisla, pa smo razgovarali što zapravo želimo postići. Ja sam mu objašnjavao što sam ja razmišljao prije nekih 5, skoro 6 godina već, kad smo pokrenuli ovaj projekt EY poduzetnih godine. Moja ideja je bila da EY kao kompanija ima svoj moto Building a Better Working World. Gradimo bolje poslovno okruženje. Iako mi radimo puno razno raznih usluga kojima smatramo da pomažemo u tom cijeloj priči, ja sam htio da taj moto ne ostane samo moto, da ispunimo svoju svrhu i onda sam razmišljao što u Hrvatskoj treba. I nekako mi se učinilo da bi poboljšali poslovno okruženje u Hrvatskoj, da je najbolje što možemo učiniti da radimo na promociji poduzetništva. Jer, nažalost, poduzetnici još uvijek u Hrvatskoj ne zaslužuju mjesto, ne zaslužuju mjesto koje imaju, a to je često puta nekakvo negativno, crno, obojano krivim nekakvim pridjevima, ja bih rekao. I rekao sam baš Ogiju kad smo pričali, rekao, moramo učiniti poduzetnike liderima društva. I tu smo se dogovorili oko toga što treba učiniti i koja treba biti tema. Znači, mi želimo pomoći da se poduzetnici dignu na nivo koji zaslužuju, da budu zvijezde u Hrvatskoj. Znači, moj partner Tauno, Estonac ovdje koji već 6 godina živi u Hrvatskoj, mi je pričao kako je to bilo u Estoniji, kako su oni promijenili paradigmu poduzetništva. Kaže, kad je isto Estonija prolazila kod svoje promjene, isto su nekad glavne zvijezde bile starlete, nogometaši, sportaši, kako je to uobičajeno i nije ništa loše. Ali oni su u tom svom nekom promjeni društva uspjeli dostići nivo da su poduzetnici postali zvijezde. Danas su u Estoniji poduzetnici često puta na naslovnicama časopisa, neki put pričaju o svom poslu, ali neki put pričaju o tome što nose, što voze. Ne moraju se sakrivati. Mi kroz ovaj projekt srećemo puno fenomenalnih poduzetnika, ali još toliko onih koji ne žele izaći na svjetlo pozornice, koji se osjećaju neugodno, koji misle da ako pokažu da su uspješni, da će ih dostići nešto negativno u Hrvatskoj. I to su znači stvari koje mi želimo promijeniti u Hrvatskoj i zato i podržavamo i ovu konferenciju sa ovom temom. Mi smo kroz naš projekt, kroz zadnjih 5 izdanja EY poduzetnika godine imali oko 140 poduzetnica i poduzetnika u našem programu i ove godine smo napravili prvi put malo istraživanje, takozvani poduzetnički barometar koji će biti u sljedećim danima prezentiran na dugo i na široko, ali mogu reći evo samo neki podatak koji je ovako dosta zanimljiv zašto su poduzetnici bitni, a to je da preko 25% poduzetnika u tom istraživanju kaže da će u sljedeće 3 godine očekuju rast od preko 20% u zapošljavanju i 25% u prihodima. To govori da su zapravo poduzetnici jedini izlaz za gospodarstvo Hrvatske. Da jedino oni mogu rasti iznad nekakvih prosjeka i da jedino oni mogu pomoći Hrvatskoj da to gospodarstvo proradi. Kad poduzetnici zapošljavaju, plaćaju se porezi, kad se plaćaju porezi, imamo za financiranje školovanja itd. itd. Kad se sjetim školovanja, recimo zanimljiv podatak koji poduzetnici kažu, 96% vas smatra da hrvatski obrazovni sustav ne priprema mlade ljude za poduzetničku karijeru. Preko 80% ih općenito vas smatra da općenito nije dobar. I među izazovima koje istraživanje pokazuje je trenutno 86% najveći izazov vidi u zapošljavanju i zadržavanju kvalitetnih zaposlenika. Zbog svega toga vidimo koliko je i taj dio bitan. Znači, mi smo onda ove godine podržali isto tako HUP-ov projekt Poduzetnici budućnosti, kako bi isto sa poduzetnicima koji su sudjelovali u našem programu, koji će sigurno pomoći, dali nadu, što je Ogi rekao da treba, mladima da se okušaju u poduzetništvu, da vide ljude ovdje iz Hrvatske koji su uspješni i koji su unatoč svim negativnostima kojima se svakodnevno zabavljamo, našli svoj put i uspjeli su uspjeti. Znači, u Hrvatskoj se može uspjeti. To je najvažnija poruka koja, mislim, treba otići odavdje.
jer jedino to će zaustaviti mlade ljude da se odsele i da se možda okušaju u ovom projektu. Jako mi je drago da su neki od mladih snaga koji su nagrađeni u tom projektu danas s nama ovdje, srednjoškolci koji su dobili nagrade u tom projektu i koje će naši poduzetnici i svi vi, pozivam vas da se javite, sigurno će vas rado poslušati, čuti vaše priče i da dobiju inspiraciju. A ja se nadam da će možda neki od njih jednoga dana također sudjelovati i postati EY poduzetnici godine. Evo, toliko od mene, želim vam da se dobro zabavite, da dijelite iskustva, mislim da je to jako bitno da poduzetnici podijele iskustva međusobno, da se više radimo zajedno, jer mislim da u Hrvatskoj ako poduzetnici budu radili više zajedno, mogu uspjeti više i regionalno i na svjetskoj razini. Svatko sam je slab, ali kad smo zajedno može se napraviti više. Evo, dobar dan vam želim i uživajte. Hvala lijepo.